Draga djeco, dobar dan. Ja sam Anita i nalazimo se u prostorima Gradske knjižnice Zadar, koji će sada poslužiti kao naš biološki laboratorij. Danas ćemo istraživati cvijeće na vodi. Kako se cvijeće ponaša na površini vode. Za ovaj pokus potrebna nam je kadica sa vodom. Vi kod kuće možete uzeti neku veću posudu koju je potrebno više od polovice napuniti s vodom. Bojice, škare i bijeli papir. Što ćemo napraviti? Najprije ćemo papir prepoloviti na pola i ovako ga prerezati. Zatim ćemo uzeti jednu polovicu papira i lagano ga presaviti preko dijagonala. Ovako. I ovaj dio nam je višak. Njega ćemo lagano zagladiti, zaglačati. Znači, taj dio nam je višak i njega možemo ovako otkinuti. Sada smo dobili sve četiri jednake stranice. Prepolovit ćemo papir. Zatim ćemo opet prepoloviti papir. I ovaj središnji dio koji nam je u pregibu, jedno 2 cm gore i desno, ostavit ćemo slobodno i nacrtat ćemo laticu. Ovako. Sada ćemo uzeti škare i odrezati. Kada otvorimo papir, dobit ćemo cvijet. Sada ćemo uzeti bojice i cvijet obojati sa bojom koja nam se sviđa. Naprimjer, ja ću uzeti crvenu bojicu i obojati latice cvijeta. Isto to možemo napraviti i sa drugom polovicom papira i dobit ćemo drugi cvijet koji možemo obojati u drugoj boji. Evo, ja sam već jedan pripremila pored ovoga. Sada ćemo uzeti taj cvijet kojeg smo izrezali i obojali i presaviti ovako na pola. Znači, ovako. Isto možemo napraviti i sa našim drugim cvijetom, kojeg smo možda mogli napraviti od nekog drugog papira, pa ćemo vidjeti da će se razlikovati brzina kojom će se latice otvarati. I sada ćemo to postaviti na površinu vode i promatrajmo što se događa.
cvijeće se počinje polako otvarati. A zašto se to događa? Naučit ćete više u višim razredima nastave prirode i društva, gdje ćete naučiti o pojavama koje se zovu kapilarnost, o pojavama kada voda prodire u stjenke, kada se voda širi papirom, dolazi do bubrenja i latice cvijeta se otvaraju. Još je zanimljiviji pokus kada uzmete različite vrste papira i pratite kako se različiti cvjetovi otvaraju različitom brzinom. Možete nekom kući razveseliti sa posudom punom cvijeća koje se otvara u nekoliko sekundi. Draga djeca, nadam se da su vam se svidjeli pokusi koje smo radili. Nadam se da ste se zainteresirali za područje prirodoslovlja i ako vas više zanima ovo područje, svakako pronađete u knjigama na dječjem odjelu Gradske knjižnice Zadar. Pozdrav!